Idemo na drugi klub zastupnika, to je SDP, govorit će kolege Grbin i Bauk. Prvi je na redu kolega Grbin, izvolite. Zahvaljujem poštovani gospodine predsjedniče, uvažene kolegice i kolege. Počet ću od nečega što možda i nije direktno tema današnje rasprave, ali je predsjednik odbora kao predlagatelj dosta o tome govorio. A to je problem normativnog okvira. I taj problem normativnog okvira postoji. Postoji dugi niz godina. I da, ne želi se riješiti. Ali poštovani kolega Bošnjakoviću, poštovane kolegice i kolege iz HDZ-a, to nije problem u zakonu. Problem je u Ustavu, u Ustavnom zakonu, u Ustavnom sudu i tek onda u zakonu. Jer problemi sa referendumom i činjenica da u Hrvatskoj nema ograničenja, da se referendum gotovo može raspisati i za stvari koje bi dokinule neka temeljna ljudska prava, ako se radi o ustavnom referendumu, proizlaze iz toga što ne postoji politička volja da se te odredbe u Ustavu promijene. A te političke volje ne postoji zato što HDZ, bio on u opoziciji ili na vlasti, uporno, ustrajno, sustavno ne želi pristupiti ustavnim promjenama u ovom području. Za te ustavne promjene potrebna je dvotrećinska većina. Dvotrećinska većina znači konsenzus. Dok smo bili većinska opcija, htjeli smo postići taj konsenzus, niste. Niste u tome željeli sudjelovati. U prošlom sazivu Sabora, kao opozicija, 51 zastupnik je to inicirao. Niste željeli podržati, iako je među tih 50 zastupnika bilo i članova vladajuće većine. Ne želite to učiniti niti sada. Kolegice i kolege, nemojte govoriti o nedostatnom okviru kad ste za tu nedostatnost odgovorni upravo vi sami. I što mi činimo? Umjesto da kuću zidamo od temelja, odnosno od Ustava Republike Hrvatske, vi kuću želite zidati od krova izmjenama zakona. To ne ide. Samo će generirati druge probleme, bez obzira što će rješenja biti možda i bolja od ovih koja su sada. Ali ne radite sustavno niti na ispravan način. I nemojte se iza toga skrivati. Ako želimo probleme koji postoje, koji proizlaze iz tog nedostatnog okvira riješiti i popraviti, hajdemo to napraviti. To ne može niti jedna politička opcija u Hrvatskom saboru sama, a ako razgovarate sa kolegicama i kolegama ovdje u sabornici, shvatit ćete da za to postoji dostatna većina. Samo morate donijeti političku odluku i reći da, to želimo napraviti. Ali vi za to niste u stanju. No da se vratimo na ovaj referendum. Da, činjenica je da je do ovog referenduma došlo zbog rada vlade i stožera. Da, činjenica je da Hrvatska ima najgore rezultate, pogotovo u zadnjih nekoliko tjedana u svijetu. Zašto? Zbog vlade i stožera. I da, činjenica je da je to izazvalo reakciju. I ne, gospodine Đakić, nije odgovornost za neuspjeh borbe protiv COVID-a na strani opozicije. Ona je na strani vladajućih. A neki iz opozicije su na tome pokušali skupiti političke poene. Da li je to ispravno? Nije. Ali da li je njihova odgovornost usporediva sa onima koji su svojim nedjelovanjem i neradom uspjeli Hrvatsku dovesti u ovakvu situaciju da smo u stvari, i to možda najviše boli, uguglali na smrt. Da smo u stvari kao društvo se doveli u poziciju bešćutnosti. Da smo se u stvari doveli u situaciju da kolegica Bujević tijekom rasprave o borbi protiv korone o mrtvima govori kao o brojkama. O mrtvima govori kao o brojkama. E tu ste nas, gospodo, iz HDZ-a vi doveli. A drugi su na tome pokušali skupiti političke poene, od toga ne treba bježati. Međutim, danas moramo razgovarati o nečem drugom. A to je kako osigurati da se iza ovih potpisa i njihove kontrole ne vuku repovi. I vi možete govoriti da se do sada to radilo na jedan način. Ali ako postoji bolji, a postoji, i sami ga predlažete, onda je naša odgovornost da primijenimo bolji. Ako je zadnji put iza prebrojavanja potpisa ostala gomila repova koji su se vukli godinama, a imamo rješenje kako da se to ne dogodi, ajmo ga ljudi primijeniti.
ajmo ga primijeniti. Za to postoji potencijal, ali sa vaše strane mora postojati volja. Kolega Bauk će sada detaljno objasniti koja su to rješenja i koji su to prijedlozi kako se iza ovih potpisa i ovog prebrojavanja ne bi vukli godinama nepotrebni repovi. Hvala. Prije nego dam riječ kolegi Bauku, samo jedna intervencija. Dakle, bio sam nazočan ovdje kada je kolegica Grba Bujević govorila i nije govorila o mrtvima kao brojkama. Kolega Grbin, smatram da nije fair. Imate pravo, verbalna je to jedna figura, ali radi se ipak o životima ljudi i mislim da ste malo pretjerali. Eto, neću davati opomenu, ali vas molim da ipak izbjegavamo tu vrstu govora. Izvolite, kolega Bauk. Da parafraziram kolegu Bošnjakovića, postoji u poslovniku određena pravna praznina, a bilo bi u duhu rasprave da najprije dopustite kolegama povredu poslovnika, pa meni da nastavim. Dobro. Kad je to, kolega Bauk? Pravna praznina je od kad smo ovo promijenili poslovnik. Dakle, klub SDP-a će predložiti tri amandmana na prijedlog ovih zaključaka. Prvi se tiče subjekta prebrojavanja. Predložit ćemo, želeći dati podršku Vladi Republike Hrvatske, kad već neće parlamentarna većina, u njihovom rješenju iz prvoga čitanja zakona, to je da od sada, pa nadam se kad usvojimo zakon, potpise broj Državno izborno povjerenstvo kao jedno neovisno tijelo koje je sastavljeno od sudaca Vrhovnog suda i predstavnika svih političkih opcija u Hrvatskom saboru. I točno ste, kolega Bačiću, rekli, može dobiti prigovor da je sastavljeno koji Ustavni sud političkim dogovorom HDZ-a i SDP-a, što opet puno bolje nego samim političkim dogovorom HDZ-a i HDZ-a kako je i manjina i ostali koalicijski partnera kako je sastavljena vlada. Dakle, mi vidimo da je čak i takav sastav bolji. Drugo, predložit ćemo da se definira rok od 30 dana u kojima će vlada prebrojati potpise. Mislim da, ili onaj ko bude brojao potpise, ako prihvatite naš amandman, nešto sam skeptičan oko toga. Dakle, zbog toga što je i dosadašnja praksa pokazivala da je to jedan razuman i dovoljan rok da se brojevi, da se potpisi prebroje, da se izvijesti Sabor i sve ono što treba. Ako mislite da je rok kratak, neka bude i 40 i neka bude 45, ali da bude neki rok, onda će biti manji pritisak na vladu, pa će onda i podnositelji inicijative biti manje nervozni ili će biti manje vidljivi kada budu svaku malo postavljali pitanje kad će biti prebrojani potpisi. Ako Sabor da rok 30 dana, 40 dana, pa onda ne moraju 15. dan pitati kad će, već smo im odgovorili kad će. Mislim, nema ništa protiv da oni pitaju, ali zbog nekakvog duševnog stanja nacije bolje da se to definira. I treće, predložit ćemo da se definira i tijelo saborsko koje bi nadziralo provedbu potpisa, tako da onda i oni saborski zastupnici koji podržavaju inicijativu ili koji su njihovi glasnogovornici, ako imaju nekih sumnji, bolje da ih iznose tada, ali nakon što završe ovoga postupak prebrojavanja i utvrdi se broj potpisa, da ne iznose nakon toga. Jer ako iznose nakon toga, to opet znači da smo otprilike kao ono vicu vidjeli koru od banana i znali da ćemo se na nju odmah poskliznuti. Dakle, znamo što se može dogoditi, znamo koji su mogući prigovori, problemi i ovim našim prijedlozima, kada bi ih se prihvatilo, ti bi problemi u mnogo čemu bili prevenirani i možda uklonjeni. Ovako ostavlja se prostor kolegama koji su i u organizacijskom odboru inicijative ili barem su taj referendum i narodnu volju proglasili svojom, što je legitimna politička borba, ali ne mora biti u potpunosti točno, imali bi priliku nadzirati i na kraju krajeva o eventualnim uočenim dilemama obavijestiti Sabor koji onda može reagirati. Najgore što se može dogoditi je da sljedećih nekoliko godina slušamo kako je neki referendum ukraden, kao što sad slušamo oko ovoga istina o Istanbulskoj i je li bio narod odlučuje, čini mi se da je to taj. Da. Inače, to što je vlada tada napravila se nekad u socijalizmu zvalo društveno korisnim malverzacijama. Ali dobro. I da zaključimo.
Klub zastupnika SDP-a želi da ovaj dio postupka oko referenduma, oko prebrojavanja potpisa ne izazove dodatne polemike nakon što završi. Zbog toga našim prijedlozima želimo prevenirati moguće buduće probleme, sugerirati buduća zakonska rješenja u drugom čitanju, mogu se doslovno i prepisati, i treće, vratiti referendum u one okvire koje bi po Ustavu trebao biti, a to je da bude, da bude dopuna predstavničkoj demokraciji, a ne njegova zamjena. Zahvaljujem.